Središnja svečanost obilježavanja 14. obljetnice od završetka mirne reintegracije održana je po drugi put u Vukovaru 15. siječnja pod nazivom Dan mira. Obilježava se na inicijativu gradonačelnika Vukovara Željka Saboa i pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića. Na ovaj se dan slave postignuća mirne reintegracije i odaje počast svim Vukovarcima i Vukovarkama koji su sudjelovali u tom procesu i doprinijeli da posljednjih 14 godina živimo u miru i toleranciji. Predsjednik Josipović je istaknuo kako je 15. siječnja veliki važan dan za Hrvatsku jer ga slavimo dvostruko, kao dan međunarodnog priznanja Hrvatske 1992. godine i kao obljetnicu završetka mirne reintegracije 1998. Od tada do danas Hrvatska je prošla put od ratom razorene zemlje do one koja je na samom ulasku u Europsku uniju. Priznao je kako je Hrvatska do sada trebala učiniti više za Vukovar, grad heroj, jer to je njezina obveza, no naglasio i potrebu jačanja svijesti građana i građanki o tome da država ne može učiniti sve, nego i da samo građanstvo mora biti poduzetnije i sudjelovati u reformama koje se u Hrvatskoj moraju provesti. Po Josipoviću je mirna reintegracija potvrdila onu narodnu da je bolje i 10 godina pregovarati nego jedan dan ratovati, jer je upravo ovaj proces omogućio da se prognano stanovništvo vrati u hrvatsko Podunavlje i to mirnim putem bez ijednog ispaljenog metka. Podsjetio je i da u Hrvatskoj moraju biti kažnjeni krivci za ratne zločine, da se moraju pronaći svi nestali Hrvati i Srbi, te da se svi prognani i izbjegli moraju vratiti svojim kućama. Inicijator i domaćin obilježavanja obljetnice završetka mirne reintegracije, vukovarski gradonačelnik Željko Sabo, istaknuo je kako je Vukovar opravdao očekivanja nastala iz ovog procesa. Naime, Vukovar je danas jedan od najsigurnijih gradova u Hrvatskoj. Naglasio je da Vukovarci i Vukovarke žele živjeti i raditi u miru kojeg su sami izgradili i da očekuju od države ono što zaslužuju, ekonomski preokret. Ponovio je ambiciju da se u Vukovaru upravo zbog mirovnog potencijala kojeg nose njegovi građani i građanke mora izgraditi svjetski poznati centar mira i tolerancije. Svečanosti su nazočili i Ivica Vrkić te Vesna Škare-Ožbolt koji su mirnu reintegraciju provodili na terenu. Župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić, predsjednik ZVO-a Dragan Crnogorac, šef delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj Pol Van Doren, predstavnici diplomatskog zbora akreditirani u Republici Hrvatskoj, brojni saborski zastupnici, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata te predstavnici javnog života. Nakon pozdravnih govora 15 vukovarskih kudova i udruga održalo je za uzvanike bogat kulturno-umjetnički program uz izravan prijenos na javnoj televiziji. Obilježavanje 14 godina od završetka mirne reintegracije završilo je velikim koncertom Crvene jabuke Željka Bebeka i Prve lige u sportskoj dvorani u Borovu naselju, na kojemu se okupilo oko 4000 posjetitelja. U višesatnom programu publika je uživala u hitovima popularnih glazbenika, a s pozornice ih je pozdravio i vukovarski gradonačelnik Željko Sabo. Svi su ovi glazbeni umjetnici koncert održali besplatno u okviru akcije Solidarnost za Vukovar.